zahvaljujem naravno i Ministarstvu graditeljstva, potpredsjedniku Bačiću i njegovom timu, zahvaljujem gradonačelniku Jankoviću, županu Celjaku, svim članicama i članovima vlade, potpredsjedniku Medvedu koji je ovdje od prvog dana. Posebne čestitke gospođi Ceković i gospođi Habek koje vode i dom zdravlja i dom za starije. Danas je jedan važan dan za Glinu. Završiti 4 više stambene zgrade sa ukupno 52 stana za 107 korisnika je početak dovršetka niza više stambenih zgrada u Sisačko-moslavačkoj županiji u ovoj fazi 20 sa ukupno 306 stanova, u drugoj fazi još 36 zgrada sa 666 stanova u 8 gradova i općina na području Sisačko-moslavačke županije, o čemu je nešto rekao župan Celjak. Dovršiti ovako cjelovitu konstrukcijsku obnovu sa potpuno novom opremom i uređenjem ovoga doma zdravlja vrijednog 2,2 milijuna eura je iskorak u zdravstvenoj skrbi i zaštiti od obiteljske medicine, dentalne medicine, pedijatrije, ginekologije, hitne medicine, sasvim nova kvaliteta zdravstvene skrbi. Nedavno je otvoren ovdje odmah do nas dom za starije s povećanim kapacitetom sa 74 na 115 korisnika, plus ove 74 stambene jedinice odmah iza doma zdravlja, iza doma za starije, koje su u ovom trenutku privremeni smještaj za one kojima se još obnavljaju njihove zgrade, kuće ili grade zamjenska, koji će kasnije biti korišteni kao dio doma za starije u Glini, u biti čine najmoderniji dom za starije koji uopće imamo u Hrvatskoj ovakvoga koncepta. Koliko je sve to zapravo skupa za ovu godinu poklona upravo umirovljenicima, pa možda evo i pred izbore? Pa mi smo u proračunskim uštedama prikupili nešto više od 70 milijuna eura. Dajemo još jedan paket pomoći umirovljenicima, dakle našim sugrađanima treće dobi, svima onima koji ovaj puta smo podigli prag sa 700 eura na 840 eura i dobit će sukladno onim razredima kao što je to bilo i prije, najviše od 160 eura oni koji imaju najmanje mirovine pa do 50 eura u tom novom razredu od 700 do 840 eura. Ukupno će potporu primiti oko 830 tisuća hrvatskih umirovljenika. Odmah, čim vlada donese odluku, Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje dobija nalog, sredstva su tu, dakle, mi smo kao što smo to napravili i lani, znate, kad dođete na kraj proračunske godine, onda pratite izvršavanje, pratite situaciju po pojedinim proračunskim korisnicima, i u dogovoru na vladi, na kabinetu, prikupili smo dovoljno sredstava da se jedan ovakav paket još da, što mislim da je jako dobro za našu građane. On će poštovati odluku povjerenstva i postupiti po njemu. Ranije je dobio i mišljenje pa nije to upisao u imovinsku karticu. Sad ćemo im i brinuti da postupi po odluci povjerenstva. Još pitanje? Predsjedniče vlade, može, molim vas samo odgovor na pitanje, koji su prvi koraci novog ministra gospodarstva, razmišljate li o nekim akcijama vezanima uz privremene članove uprave u INA-i? U kom pogledu? S obzirom da su vršitelji dužnosti, kada govorimo... Ja sam to jučer, možda niste taj dio primijetili, bilo je jako puno zbivanja jučer. Dakle, na odboru za gospodarstvo najavili smo novi zakon o društvima koja su u državnom vlasništvu ili u cijelosti ili djelomično i tu ćemo ići sa nekim novitetima, tako da će stvari biti ovako kako jesu dok se nanese novi zakon, nakon toga će ne samo ime, nego brojne druge stvari ići u novoj proceduri. Na refinanciranje do idućeg, odnosno u idućoj godini do jeseni, s obzirom na trošak od 18% koji imaju, što ako ta kompanija ne uspije to sve obaviti kako treba? Moraju govoriti uprava kompanije i vlasnici kompanije. Mislim da je ova situacija sada gdje nemaju više u reputacijskom smislu u vlasničkoj strukture one koji su pod sankcijskim režimom za kompaniju bolje. Bolje je za kreditore, bolje je za njeno poslovanje. Ja sam tako iščitao poruke nakon prošlog godina. A smatrate li kritiku oporbe da Pavao Vujnovac kontrolira tri ključna sektora u državi s naglaskom na energetiku, kritiku, mislim, doživljavate li to ozbiljno ili kao isto jedan, odnosno dio nekakve političke borbe?
To smo jučer apsolvirali. Nije danas dan za to. Morao biti u Sisku za par minuta. Ali jeste li zadovoljni s tom dinamikom? Moglo bi to možda i ranije, odnosno brže? Nevjerojatno. Dakle, ajde sad da pojavim tu priču sa hrvatskim državanima u Grčkoj. Dakle, kad sam na Trsatu, na blagdan Velike Gospe, osudio huliganizam, osudio divljaštvo i nerede koji se događaju na sportskim manifestacijama, huligani su u roku od nekoliko sati u medijskom prostoru postali naši dečki. Kada smo se mi, kao što se inače brinemo za sve hrvatske državljane, kao što je bilo slučaj u Zambiji, kao što je bio Prebek, Ukrajina, Rusija, zarobljeništvo ili bilo ko drugdje, angažirali kao država prema grčkim vlastima da se hrvatski državljani vrate u Hrvatsku. I kad su se oni počeli vraćati, upravo onda kad sam ja rekao da će se vratiti, onda nije pitanje jeste li zadovoljni, ili sporo, ili brzo, ili su li Boysi, ili su li huligani, ili su li dečki, nego kako ste znali. Dakle, to je bilo pitanje. E sad, poanta ovoga što govorim, da je prema sinoćnim informacijama njih 96 od 102 upušteno. Sad ću razgovarati s veleposlanikom Sunkom da vidimo da li su svi. A prema ovome što sada dobivamo informacije, moglo bi biti da budu svi, onda znači da je operacija uspjela. Sigurno se to nije dogodilo bez angažmana hrvatske države. Prema tome, mi smo radili ono što trebamo, oni su imali svoje odvjetnike, oni su radili što trebaju, vratili su se gotovo svi u Zagreb, ili će se vratiti danas ili sutra i s time smo tu priču riješili. Sad, je li to moglo biti brže, ja mogu postaviti pitanje, je li trebalo ići u Atenu. Da trebamo ostati. Uglavnom, oni su tu. Evo.